Unatoč hladnoći i snijegu, na Kupresu se okupilo mnoštvo ljudi koji su se prisjećali dana ponosa i slave i odali počast poginulim suborcima. Puno je vremena prošlo, sjećanja pomalo blijede, ali je uvijek lijepo doći na Kupres, prisjeti se tih dana, a pogotovo onih koji više nisu s nama, koji su tih dana dali ono najvrijednije što su imali svoje živote. Ja sam na Kupresu, znači od 4. travnja, bio sam pripadnik studentske bojne i vjerujte mi da je to jedna od najboljih i najjačih priča u Domovinskom ratu, ne samo ovdje kod nas u Herceg Bosni, nego i Republici Hrvatskoj. Dok su drugi studenti ostali studirati po Zagrebu, Splitu i nekim drugim gradovima, duvanjski studenti su u organizaciji zajednice Duvnjaka došli braniti svoj rodni kraj, došli braniti Kupres. Mi smo ti nakon dobivanja naoružanja i opreme već 6. travnja zamijenili naše postrojbe kod hotela Adria Ski i tu smo bili sve do 10. travnja kada je Kupres pao. Poslije toga imali smo puno poginulih, poslije toga smo se uspjeli nakon dan i dva izvući preko Glamoča do Livna. Nažalost, nismo svi uspjeli, neki su ostali ubijeni na tom potezu oko Glamoča prema Livnu, neki su zarobljeni, kasnije ubijeni u Livnu. Ali to je tako bilo, to su bili teški dani. Zato i se i danas sa ponosom sjećamo i zato danas moramo biti ovdje i na misiji kroz molitvu sjetiti se onih najboljih među nama. Ovo je velik dan ne samo za Kupres, nego za cijelu Herceg Bosnu i Hrvatsku, jer ti ljudi su dali najviše što su mogli, dali su svoj život. I naša sveta obaveza i dužnost je svake godine pokloniti im se, zapaliti svijeću, to je najmanje što možemo napraviti za njih. Kupres me veže i ko kontrolira, Kupres kontrolira od Ivan Planine do Zadra, do Dubrovnika, sve. Znači, Kupres ima svoje povijesno značenje, Kupres je, eto, hvala Bogu, usmjeno sam prinio zapovjed tadašnjem načelniku glavnog stožera Tihomiru Blaškiću, predsjedniku predsjedničkog vijeća Krešimiru Zubaku, ministru obrane Vladimiru Šoljiću, tadašnjem predsjedniku HDZ-a Boži Rajiću, načelniku općine Kupres Iviću i načelniku općine Tomislavgrad Mini Tokiću. Donio iz Zagreba usmjenu zapovijed da idemo u oslobađanje Kupresa. Tako da svi oni koji kažu danas ja ovo, ja ono, to pričaju ljudi koji nisu sudjelovali, znači, u donošenju najvažnijih odluka. Naravno da nije bilo oni koji su položili svoje živote u temelje Hrvatske države, ne bilo slobodne i nezavisne Hrvatske države, da nije bilo predsjednika svih Hrvata, doktora Franje Tuđmana i hrvatskih branitelja, ne bilo Hrvatske države, da nije bilo Gojka Šuška, ne bilo Franje Tuđmana. To vam je prava istina. Klanjam se svim braniteljima, da nije njihovi žrtvi, znači, ne bi bilo slobodne i nezavisne Hrvatske države, ali da nas nisu vodili ljudi koji su imali viziju, koji su znali šta hoće, koji nisu dijelili hrvatski narod, za koje je bio hrvatski narod jedan, jedinstven, nedjeljiv, ne bi stvorili, ostvarili 900-ljetni san sveukupno hrvatskog naroda, ne bi stvorili slobodnu i nezavisnu hrvatsku državu, ali nismo riješili trajno pitanje Hrvata Bosne i Hercegovine. Moje srce plače i plakat će, ali ja ću dizati glas do neba i neću prestati govoriti o tome, o istini, dok sam ja živ. Nitko me neće ušutkati. Bilo je, sjećamo se samo lijepih trenutaka kad smo došli na granicu u Republike Hrvatske, a onih tužnih trenutaka, pogibije i toga te sjećamo svake godine, obilježavamo obljetnice na jugu i to je vrijeme bilo kad su najbolji sinovi Hrvatske i Herceg Bosne išli u obranu domovine od srbočetničke agresije. Vrijeme ponose, slave. Nažalost, izgleda da danas nisu ta vremena, da se danas opet sve brzo zaboravlja.
mi smo Hrvati, po meni, čudan narod. Kad je najteže, složni smo, a kad nam je malo dobro u miru, onda brzo sve zaboravljamo. 31. je obljetnica pada Kupresa, gdje je 160 Hrvata dalo ono najvrijednije, svoj život za domovinu. Iako je prošlo mnogo godina, sjećanja na ovaj dan ne blijede. Pa ja uvijek ponavljam isto, prije 31. godinu, znači prije pada Kupresa, ratni ministar obrane Gojko Šušak obišao je tu do Rilića, gdje su ove naše bile barake, bili smo gore u Dunjacima, ima jedna gdje je bilo tu gdje su se najveće borbe odvijele. I otišli smo u Zagreb, ja sam dovezao logističku protuoklopna sredstva i sve ostalo točno 9. u Šujicu. Sjećam se, ja sam tek nakon 2 godine saznao da je to bio Dražen Milić, nosio je neki šešir priko onog mosta, tamo bilo. Nažalost, jedan dio naših nije znao ni rukovat tada sa SPG-9, RPG-7 i sva ostala protuoklopna sredstva. Vozio sam se za Zagreb na cesti od Zadra prema Prizna Žigljen, tamo je vozio trajekt. Na vijestima sam čuo da je pao Kupres i susreo sam iz Zagreba gdje je predsjednik Tuđman i ministar Šušak poslali Rosu, Bobetka, Milana Kovača, Vicu Vukovića, znači da idu u pomoć, da se zaustavi obrana, znači da ne bi nastavilo i dalje, jer odsekli bi cijeli jug Hrvatske i hvala Bogu zaustavljeni su u Čelebiću u Livnu. Danas se to malo spominje, to mi je žao. Najžalije mi je što je otišao dobro u zaborav ratni ministar obrane Gojko Šušak, bez njega ni ptica nije ovdje mogla, što kažu, prnuti, i što sva logistika, sve se pomoglo, stvaralo se. Mi nismo stvarali HVO prije 31 godinu, nego prije 32 godine, kad se nije znalo za ovo. Odmah poslije krvavog Usrca, Plitvica, mjeseca travnja 1991. godine, pomalo smo naoružavali, pomagali. Pa to je, ljudi su bili vrlo ponosni, recimo, i hrabri i odvažni. Ja znam, ja sam bio na zaustavljanju tenkova, tad sam bio na Širokom Brijegu. Znam onaj koliko je narod disao za svoju slobodu. Tako da te žrtve imaju svoj cilj, a svaka žrtva ima cilj, a to je naša sloboda. Kakva je, takva je danas u Bosni i Hercegovini, pa i u Hrvatskoj. I danas borba je, sad više nije puška, nego više riječima i zajedništvo. Zajedništvo nas samo jedino može spasiti. Bez zajedništva nema uspjeha. Drago je bio mladić od 19 godina i kao i mnogi drugi nije znao rukovati oružjem s kojim se tada prvi put susreo. Mi smo, znači, bili 19, ja sam imao 19 godina i par mjeseci kada je izbio rat na Kupresu, znači nisam služio, nisam znao ništa o naoružanju, čak je nekoliko nas imalo i neispravne puške iz kojih nismo ispalili ni jedan metak. Znači imali smo tanđare, puške M48 koji imao papovku, nekoliko nas je imalo automatsko naoružanje, sve u svemu bili smo goloruki u odnosu na našeg neprijatelja. Današnji dan je započeo polaganjem vijenaca na spomen obilježjima poginulim i nestalim hrvatskim braniteljima. Više na zoru straža noćna, neki Izrael čeka Gospodina, jer je u Gospodina milosrđe i obilno u njega otkupljenje. On će otkupiti Izraela od svih grijeha njegovih. U Gospodina ja se uzdam, nego se uzdam i vješ. 91. nas je provincijali biskup imenovali da budemo duhovni pomoćnici postrojbama. Ja sam bio zadužen za postrojbu, vidite, Zranko Boban iz Gruda cijelo. Tako da sam ja bio prvog dana već ovdje, bio na ovom mjestu sa vojskom. 97. su mi onaj praktično ovo bilo oslobodili, da bi se oni na koncu četnici vjerovatno povukli ovdje u brda i u šume, a mi sa neiskustvom, sad se nije došla sa svih strana postrojbe, razne vojska, HVO-a i Hrvatske i ovi, tako da neiskusni smo bili, kod je 10. travnja na današnji dan. Ovo je danas lijepo vrijeme kako je bilo taj dan. To je strašno bila pušanija i ovo i ono, i kad su oni sa tenkovima navalili, snalazio se kako je ko znao. Jedni su otišli prema Šujici, jedni su pobjegli prema Cincarnu tamo, i oni koji su ošli u Cincar, ti su jedan dio opet
otišao prema Livnu, drugi otišao prema Kupresu i Glamoču, ne Glamoču i Grahovu, tako da su bili zarobljeni. Tek tad jedan dio koji je otišao prema Livnu bio je spašen, oni koji su Kupresu prema Glamoču, oni su bili onaj zarobljeni. I vjerojatno tad i ubili su onog župnika, misle da i on sakrivao četnika. Tako da je ovo i tragičan i početak našeg oslobađanja praktično. Jesmo dali žrtve, ali ovo iskustvo su morali platiti žrtvama. Članovi udruge Herojine umiru su odali počast braniteljima utrkom od Tomislavgrada do Kupresa dugom 37 km. Nas pitaju, svi pitaju kako ste to izdržali. To je jedna mala sitnica što mi možemo za njih napraviti. Tako da meni je drago, ova godina je bila, evo ja ću reći, odlično vrijeme i uz ulaz u Kupres, sami ulaz u Kupres je jedna posebna priča i taj osjećaj, ja volim svojim članovima reći, mi imamo članove iz cijele Hrvatske i središnje Bosne i Hercegovine. Kad ulazi u cilj, ako ne osjeti tu neku energiju, emociju, onda nije za tu priču. Znači svako je dobro došao, ali mora ipak osjetiti, i uz tu pjesmu i Hrvatska mati, to je nešto treba doživjeti. Znači ne može se ispričati, treba doživjeti. Prekrasno je bilo, društvo je okej. Najgore kad nestane snaga, onda srce ponese, sjetimo se branitelja koji su dali život za Herceg Bosnu i to za oslobođenje. Kupre se to sve tako da ono stvarno nam je... To nam daje snagu. U prepunoj Kupreškoj crkvi Svete obitelji je održana sveta misa za branitelje, a propovjedao je don Tomislav Mlakić. Blagoslovija se svima izabranim krezima, slobode i slobodne domovine ne bi bilo da nije bilo mladog Josipa na ovom krvavom nedjeljnom jutru na Plitvicama. Slobode i slobodne domovine ne bi bilo da nije bilo prebijeno i negdje utro u slavom siravnice dađenog Francuza Žana Mišela koji je neizmjerno volio Hrvatsku. Slobode i slobodne domovine ne bi bilo da nije bilo Mate iz Uskoplja koji se nakon nekoliko ranjavanja uvijek vraćao na bojišnicu i koji poginu meni na Uni, nikada ne vidjeći lice sina, koji će se roditi nekoliko mjeseci kasnije. Slobode i slobodne domovine ne bi bilo da ne bi svih onih dobrih jednostavnih momaka, od kojih muka naših branitelja, ratnike i junake, slobode ne bi bilo da ne bi svih onih poginulih, da ne bi svih vas živih hrvatskih branitelja. Nakon svete mise uslijedilo je opijelo za sve poginule i sahranjene na Kupreškoj visoravni i polaganje vijenaca ispred crkve. Pokoj vječi darujem Gospodinu. Svjetlo svjeća neka im svjetli. Počivali u miru Božju. Amen. Svi koji su bili u mogućnosti nastavili su druženje uz prigodni domjenak u restoranu Ognjišta.